Zorane, čestitke i za početak molim vas komentar utakmice. Hvala na čestitkama. Utakmica je upravo kako sam očekivao. Mi smo danas bili sa, mogu reći, dosta problema u kadru, posebice u ovoj liniji prema naprijed. Došli smo vrlo kratko vrijeme od momčadi koja je igrala, recimo, stalno nekakav niski blok, tu momčadi koja mora sad, ne da mora, nego jednostavno tako su se postavili. Imamo mi stalno kontrolu da napadamo. Moram isto tako naglasiti da Dragovac odigrao odličnu utakmicu kao i ove sve tri do sada, ali evo, hvala Bogu, mislim da smo mi danas u najmanjoj mjeri im dopustili ono njihovo najveću kvalitetu, znači tu brzu tranziciju i kontranapad. Tako da s te strane moram biti zadovoljan, najzadovoljan sa bodovima i sa energijom koju dečki pokazuju u kvaliteti, ne bi baš previše. Statistički gledano, uz Hajduk i Dinamo trenutno ste momčad u najboljoj formi u prvoj HNL-u. Bodovno? Pa ako gledamo zadnjih 6 utakmica, 4 pobjede, remi i poraz. Pa bodovno, ja bih rekao, čak i kvalitetom izabrano, tako da to nam služi na veliku čast. Mislim da nakon puno godina bi lupo izgleda ono što bi trebao ličiti, ne samo mojom zaslugom, nego zaslugom cijelog stožera i momčadi. Mislim da imamo pravu energiju i siguran sam uz povratak ovih par igrača da ćemo biti još konkurentni, da ćemo biti pokazivati još bolji nogomet. Danas je Arjan Brković došao do svog prvijenca, ne samo u HNL-u, već općenito u dresu Slavena, ima već 50 plus nastupa, vrlo emotivan i važan trenutak za njega. Apsolutno, to su, imamo dosta mladih igrača koji pokazuju iz dana na dan da se treba računati na njih, nije im uvijek lako, igraju pod stalnim pritiskom, ne samo svojih igara, nego i rezultata, jednostavno kad se bori za opstanak nije lako mladom igraču, ali zato imamo ovih par starih koji su zaista služe na primjer, drago mi. Naravno zbog Arija, očekujem da i drugi mladi igrači krenu u tom smjeru, neki već jesu, tako da mislim da se apsolutno imamo čemu raditi. Na kraju samo kratko, zdravstveno pitanje, kadar, imate problema s ozljedama, za iduće izazove, kakve stanje? Pa dobro, danas, znači imamo sad za desetak dana utakmicu protiv Rijeke, danas smo igrali protiv dobrog dijela Rijeke, sad igramo još ozbiljniju utakmicu sljedeći tjedan, mislim da će se svi igrači vratiti. Nadam se, to dugačak je tjedan, ali kako stvari danas to, jutro smo imali taj kompenzacijski trening za Krstanovića, Marinu, Kocija nešto nažalost nije, ali mislim da bi trebalo biti sve u redu, tako da nam to još u rosteru daju malo veću snagu. Hvala i sretno na Rujevici. Hvala. Hvala.